Vukomeričke Gorice, osim svojih prirodnih ljepota i poznatog izletišta na Ključić brdu, od sada će biti prepoznati i po domu Oaza, najluksuznijem domu za starije i nemoćne osobe u Hrvatskoj. Moderno opremljeni dom sa 68 soba primit će 100 štićenika. Investicija je to poduzetnika Mirka Žužića, koji je otvaranje doma uložio 28 milijuna kuna. Lokacija je odabrana zbog ljepota Vukomeričkih Gorica i dobre prometne povezanosti. Ključić brdo se nalazi u Vukomeričkim Goricama, koje su prekrasne Gorice. Nisu do sada bile razvijene, ali ja očekujem da će Vukomeričke Gorice biti najinteresantnije područje sa izgradnjom autoceste Zagreb-Sisak. Ovaj poduzetnik najavljuje gradnju sličnih domova i u drugim hrvatskim krajevima, a s vizijom da u njih usele građani europskih država. Strane agencije već su posjetile dom u kojemu žele smjestiti umirovljenike iz država Europske unije, no prvi 6 mjeseci priliku za smještaj dobit će samo hrvatski građani. Prije ulaska u Europsku uniju napraviti dom koji je na nivou europskih standarda, pa čak i više od toga, da to može biti interesantno i za građane Europske unije. Dakle, ideja i projekat nije ovaj jedan dom koji smo mi sada realizirali, nego ideja je da napravimo brend, znači života nakon 60 godina u staračkim domovima. U sklopu doma Oaza se nalazi frizerski i pedikerski salon, prodavaonica, kafić, dvorana za druženje, dnevni boravci, a kraj doma je izgrađena i drvena kapela. Sobe su veličine 27 kvadrata, te svaka ima zasebnu kupovnicu, a neke i vlastitu kuhinju. 50 zaposlenika će se brinuti za štićenike doma, koji će za smještaj mjesečno trebati izdvojiti od 6300 do 9600 kuna. Brzom izgradnjom, kvalitetom i ulaganjima privatnog investitora u velikogorički kraj, te zapošljavanje 50 radnika, posebno je zadovoljan gradonačelnik Dražen Barišić. Treba pohvaliti sve one koji su sudjelovali, dakle, u izvođenju, u pripremi i naravno same investitore. Ovo je gospodarski projekt, ovdje se zapošljava 50-ak ljudi, kvalitetnih, dakle, osoblja koje će imati i visoke plaće, kao što smo čuli, a iz tog društveno-socijalnog aspekta treba pohvaliti, jer se ovime podiže kvaliteta života u Velikoj Gorici, ali posebice ovdje u Vukomeričkim Goricama. Svečanom otvaranju najluksuznijeg staračkog doma u Hrvatskoj, među brojnim gostima dalo se prepoznati lice iz svijeta politike. Tko zna, možda se neki od njih spremaju u političku mirovinu.